Moj gost je bivši ministar uprave, SDP-ov Arsen Bauk. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Komentirat ćemo jasno neke od odgovora vašeg gosta koji je bio prije vas. To je trenutačni ministar uprave. Može, ali samo mi ih kažete jer nisam ali, čuo. Reću vam ih ja, ali i druge aktualnosti. Krenimo samo sa datumima jer to mi je bilo posebno zanimljivo što sam rekla i prije. Dakle, vi jučer u jednom trenutku u Saboru dajete izjavu da su datumi više tehničke, a manje političke prirode po vama. Sat i pol nakon toga vaš predsjednički kandidat kaže da su datumi lopovluk i sramota. Vi ste točno nabrojali činjenice koje ste jučer uočili. Ja tome nemam što dodati. Ja ne sudjelujem kao kandidat u izborima, prema tome neću se više izjašnjavati o datumima po tom pitanju. Dobro, jel to bi bio neki faupa? Ako ste primijetili određenu razliku u mišljenju, dobro ste je primijetili, ja sam je dobro, i vi ste primijetili, ali nemam sigurno nikakvog smisla da sad ja obrazlažem nešto što bi išlo direktno u suprotnost sa stavom našeg predsjedničkog kandidata. Dobro, onda ću ovako formulirati. Ostajete li vi dalje prema na onom stavu, ona vaša izjava koja će bila u Saboru? A to je, kao što sam rekao, u ovom trenutku potpuno nebitno jer ne sudjelujem kao kandidat u izborima. Dobro, moja bilo koja druga izjava bi značila nastavak polemike sa predsjedničkim kandidatom, a to mi nije bilo ni na kraj pameti da radim. Dakle, 20... Ste samo rekli vaše mišljenje. Tako je. Da sam prethodno znao stav o tome predsjedničkog kandidata, ne bi izrekao svoje mišljenje, ne bi rekao ništa i to je to. Dakle, ne biste lagali, ali biste šutili. Pa znate kako to ide u parlamentu. Novinari traže izjavu o nekoj temi, a vi sami odaberete želite li reći ili ne želite reći. Znam, ali evo lijepo ovako to poentirati malo o tom rekao studiju. Rekao bi netko drugi koji bi rekao nešto što je više na tragu onoga što je predsjednički kandidat napisao. Ima tamo argumenata doista da će izborima 22. imat ćemo nekoliko dana manje aktivne kampanje. To nije smetalo Stipu Mesića da pobjedi 2005. čini mi se, a nije bio ni otegotna okolnost Kolindi Grabar-Kitarović 2015. u drugom krugu. Tako da ćemo vidjeti kako će to biti 2020. Dobro, samo jedan mali komentar. Ovo skijanje i taj 5. siječanj, je li to otegotna okolnost? Ne znam. Nisam ljubitelj skijanja. Niste ljubiteljski? Nisam. Volim ga gledati na televiziji, ali ga ne prakticiram. Bio sam jednom i to 2005. godine. Ali neki jesu. U tome je stvar. Ti koji jesu možda odu, pa barem tako misli vaš kandidat, pa eto, možda ne budu tu mislim za drugi krug. Mislim da nije mislio na skijanje, nego ako sam dobro sam pročitao što je rekao, dakle nešto što su ljudi planirali već prije sa obitelji. Može se za, obzirom da je 6. siječanj, ponedjeljak, također neradni dan, to je jedan dugi vikend. Pa dobro, zaustavit ćemo. Jasna je vaša poruka, jasna je gledateljima, sve u redu, možemo dalje. Činjenica da bi možda bilo da se izbjegnu ove rasprave za 2025. godinu, da odmah nakon završetka predsjedničkih izbora, kogod da pobijedi na njima, Sabor donese jednu ustavnu odluku da se tehnički produži mandat novo izabranom predsjedniku za mjesec dana, pa ćemo onda imati izbore krajem prvog, početkom drugog, pa ta tema više neće biti aktualna. To je možda najbolje rješenje. Dobro. Idemo s drugim pitanjima iz vašeg područja. Da vas pitam u biti još par aktualnosti prije nego što počnemo komentirati ajmo neke stvari koje je rekao vaš moj prethodni gost. Situacija s GUP-om. Gospodin Predrag Štromar, ministar, nije dao zeleno svjetlo. I što mislite, hoće li to uzburkati odnose u koaliciji? Gospodin Malenica kaže da neće, da je sve u redu, sve stabilno. Ako je gospodin ministar radio u skladu sa zakonom, onda nije mogao donijeti drugačiju odluku. Ako bi zbog političkih razloga prekršio zakon, onda bi napravio zlouporabu položaja i trebalo bi ga prijaviti. A ako neko na njega vrši pritisak da prekrši zakon, onda toga treba prijaviti. To je to. Imate li vi u SDP-u neke WhatsApp i Viber grupe? Da, ali mi smo, kad smo se svađali, to smo radili puno otvorenije preko medija, pa nije bilo potrebno. Da, to sam baš i htjela reći, kada ste kritizirali se međusobno. Ali dobro, mislim, govor mržnje nije u HDZ-u prisutan samo u Viber grupama i WhatsAppu. Kad su bili u opoziciji, dosta se često moglo čuti od njihovih članova također, pa i javno na Facebooku i u nekim komentarima na portalima,
takva vrsta komunikacije. Tako da ako su sad krenuli u raščišćavanje toga, neka samo nastave, nek ne ostanu na ovih 8. Što mislite, hoće li to naškoditi njihove kandidatkinje? Hoće. U koliko mjeri? A to treba vidjeti gdje će, dakle, gdje će i koliko to dalje ići. Sasvim sigurno motivacija ljudi da rade za kandidatkinju HDZ-a je manja nego što je bila prije 5 godina iz nekoliko razloga, a to se vidi i na njenom rejtingu. Dakle, njen rejting je u odnosu na ono što je, recimo to tako, bilo prije 5 godina, već u prvom krugu nešto manji. Kako će biti u drugom krugu, treba vidjeti. Drugo, moj dojam je da jedan broj glasača u anketama koji je blizak s HDZ-om ili je vezan zbog razno raznih razloga u tu stranku, u anketama se izjašnjava kao i za europske izbore za HDZ, ali pitanje je hoće li na izborima kada dođu pred glasački listić zaokružiti kandidatkinju HDZ-a ili nekog drugog. Recimo, meni je zanimljivo da je vladajuća većina odbila naš prijedlog izmjena zakona o izboru predsjednika Republike koji se ticao sastava biračkih odbora, gdje je predloženo da između ostalog 17.000 članova HDZ-a bude u biračkim odborima i negdje 12.000 članova SDP-a i predstavnika, ne nužno članova, one koje predloži, i drugih stranaka sukladno broju zastupnika. I oni su to odbili i ja sam mogu jedino zaključiti da ih je možda strah da njihovi članovi koji bi bili u biračkim odborom ne bi radili za njihovu kandidatkinju nego za nekog drugog kandidata. Međutim, mislim, dakle, moj stav je da je u odnosu na kandidate koji su najavili svoju kandidaturu Zoran Milanović daleko najbolji kandidat. I mislim da će se to pokazati na izborima. Gospodin Škoro jučer je promovirao svoju knjigu na Interliberu i od tamo poručuje kako će izgledati vaša kampanja. Na pitanje kolegice Mirele Bačić, puno optimizma, puno osmijeha i nade u bolje sutra. Bolje sutra nude svi kandidati, samo svi imaju drugačiju viziju boljeg sutra. Ja još nisam čuo u povijesti parlamentarne demokracije da se neko kandidirao i da je rekao da kad taj do pobjedi na izborima da će biti gore. Pa da, jasno, samo sam htjela doći do toga što vi mislite kako bolje sutra nudi aktualna predsjednica, kako je bolje sutra u viziji gospodina Škore, a kako je to normalno bolje sutra u viziji gospodina Milanovića. Pa ja mislim da i politički stavovi i osobnosti i životni put kandidata je toliko drugačiji da ne treba posebno objašnjavati koja je razlika među njima. Dakle, predsjednica je svoj mandat iskoristila, dakle, da bi od funkcije predsjednika Republike napravila nešto što je između reality showa, estradne zvijezde i povremeno političarke koja iznosi stavove ovisno o tome gdje se nalazi i pred kime priča. Pa onda kad ide u Argentinu ima jednu priču, kad ide u Poljsku onda ima drugu priču i tako. To gledamo već 5 godina. Što se tiče gospodina Škore, s jedne strane ima želju da ga, osim glasača koji su desni od HDZ-a i od politike aktualne predsjednice, podrže i glasači sa centra, i onda ponekad ima jednu retoriku, a ponekad ovako daje općenite izjave. A mislim da Zoran Milanović ima uvijek jednaki gard, jednake političke stavove i da izjave ne prilagođava tamo gdje dođe. To je to. Mislim da nisam rekao ništa što već ljudi koji nas gledaju ne znaju. Idemo mi s nekim pitanjima iz vašeg bivšeg resora. Kaže gospodin, pitala sam gospodina Malenicu vezano za ovo spajanje ureda državne uprave sa županijama, to naravno znači jačanje tih istih županija. Znači. Naravno. Da. O teritorijalnom preustroju više se ne razgovara u tolikoj mjeri koliko se razgovaralo. Ja ne znam zašto prije očekujete da bi se razgovaralo, pa HDZ je uvijek imao jasan stav da ne želi teritorijalni preustroj. Tako da ne vidim što je tu sad čudno. Mislim, to ne znači da mi kao novinari ne možemo propitati je li to još uvijek njihov stav, je li oni i dalje misle da to nije nešto što je dobro za Hrvatsku. Razumijete, mislim, to su legitimno pitanje, ali
onda se ne morate čuditi zašto se o tome ne razgovara. Ne razgovara se zato što oni to ne žele. Pa evo, mi to bacimo točka na stol. Točka, uskličnik, ne znam. Dobro, kažem, mi to bacimo na stol. Mislim, ne možete ni vi mahati baš tim teritorijalnim preustrojem kao svojom zastavom, s obzirom da ste ga imali u onom planu 21, pa nismo, se nije dogodilo. Nismo. Bila je priča o regionalizaciji nije. Hrvatske. Dakle, ja točno znam što je pisalo, jer sam to vrlo često morao odgovarati na to pitanje. Pisalo je da će se provesti široka javna rasprava o tome. Pa sami ste rekli da se sad ne razgovara, a prije se razgovaralo. Dakle, odgovor na vaše pitanje je pozitivan. To što se nije ništa dogodilo i nije ništa dogovorilo, to je samo zato što nije postojala politička volja ili politička suglasnost oko toga. Ali kad ste spomenuli ured državne uprave, ja moram reći da su bila samo dva zakona koje je iz mog resora vlada predložila, na kraju se nisu donijeli. Jedan od njih je upravo ticao ureda državne uprave. Dakle, bilo je predloženo spajanje ureda državne uprave, nekoliko županijskih ureda državne uprave u jedan, kako bi se racionalizirao njihov sustav, olakšao dakle funkcioniranje po raznim resorima, jer su sada bili usitnjeni. Međutim, zbog političkih prijepora u koaliciji, konkretno protivljenja IDS-a, tada taj zakon nije donesen, dakle nije se postigla politička suglasnost. I dalje mislim da u Hrvatskoj još uvijek nema političke suglasnosti oko teritorijalnog novog, eventualno novog teritorijalnog ustroja. Ako bi neka stranka u svom izbornom programu sa izrijekom za to zauzela i pobjedila na izborima, imala bi puno legitimno pravo da takav ustroj donese. Preformulirat ću. Smatrate li vi osobno da bi Hrvatska bila uspješnija u nekim segmentima da se teritorijalno preustroje? U nekim bi bila, ali može ona biti uspješnija i u ovom ustroju, da ima uspješniju vladu na nacionalnoj razini. Ja sam na pitanja o teritorijalnom preustroju 2013., 14. i 15. dok sam bio ministar, a poslije su me tome nešto rijeđe pitali jer nije više bilo u fokusu, sad me vi opet pitate, odgovarao na sljedeći način. Ja bih volio da otok sa kojeg dolazim bude jedna, a ne 8 jedinica lokalne samouprave, a također bih volio da dio Hrvatske iz kojeg dolazim, južni dio, bude jedna županija ili regija, a ne 4. To ono što sam ja tada odgovarao, može se pogledati u arhivima. I to je to. Tad to bio moj osobni stav, a što se tiče političkog stava stranke ili u vladi, mi ga nismo definirali na taj način, pa dok to nije tako, ja mogu iznositi svoj osobni stav i zbog toga me nitko neće kazniti, nadam se. Ako bude definiran čvrsti politički stav stranke, onda ću se, kao što je bilo ovo i vaše prvo pitanje, tome prilagoditi ili ću izabrati nešto drugo. Otići van i zapaliti cigaretu. Može i to. Ne pušim, ali da, može. Da, karikiram. Dobro. Ono što je iz vaše stranke dolazi, pa me zanima kako i koliko se o tom razgovara, to je smanjenje broja ministarstava, odnosno smanjenje broja ministarstva. O tome, evo, čuli smo i premijere razmišlja, valjda sa svojim suradnicima. Da, o tome se očito razgovara kada potvrdio je i ministar uprave. Da, ako dolaze Malenik. Takvi prijedlozi, o tome se razgovara, ali o tome se uvijek odlučuje nakon izbora, jer vi prije izbora ne znate kako će se komponirati parlamentarna većina. Dakle, da onda nakon izbora se stranke koje žele formirati zajedno većinu sjednu i dogovaraju se. Pa prema tome ovisi o tome tko bude u parlamentarnoj većini i kakve uvjete ili prijedloge bude postavljao, tako će se konačno i formulirati taj prijedlog. Evo, recimo, ja znam da se 2011. godine jedno ministarstvo formiralo nakon izbora i to je ministarstvo koje se zove, odnosno u dva ministarstva se podijelilo Ministarstvo zaštite okoliša i prostornog uređenja, zbog toga da se na neki način postigne jedan proporcionalni udjel ministara iz reda HNS-a i iz reda SDP-a, tako da je to ministarstvo recimo bilo napravljeno za gospodina Vrdoljaka koji je tad bio ministar prostornog uređenja. Time po mjeri. Ministarstvo po mjeri. Nakon toga je na to mjesto došla zamjenica ministra Vrdoljaka, gospođa Anka Mrak-Taritaš, i onda se
u većoj mjeri nego što je to bilo prije pokazalo da je to u stvari bio dobar potez, jer je ona u svom mandatu ministrice i neke stvari napravila što možda ne bi da je bilo drugačije komponirano ministarstvo. Možda bi, a možda i ne bi. Možda je to pitanje osobe, ne bi uopće mogla, funkcije. Da, ali možda recimo uopće ne bi mogla biti niti ministrica kad za nju ne bi bilo ministarstva, a možda bi kao... A to je na nekome da prepozna, jel bi neko bio dobar ministar, zar ne? Tako je. Među kandidatima. Tako je, ali recimo ako govorimo o prepoznavanju, ona je postala ministrica zato što je mađarski sud osudio gospodina Čačića na bezuvjetnu zatvorsku kaznu. Onda je on morao prestati biti ministar gospodarstva. Gospodin Vrdoljak je došao na to mjesto. Jasne. Otvorilo se. Prema tome, puno tu, kao što vidite, slučajnosti. Varijable. Evo, da Marić nije radio u Agrokoru, možda bi još HDZ i MOST bili u koaliciji. Je li tako? To na kraju tako ispada. Ono što želim reći je da ukoliko imate 10, 12, 13, ne znam, sjajnih ljudi koji mogu upravljati određenim sustavima. Dobro. Onda oni mogu jednako kvalitetno upravljati i možda malo optimalnijim i većim sustavom, a ne tako mora je, taj sustav se. Nužno biti podijeljen na 2, 3, 4, 5. Dakle, vi ste otvorili jedan kriterij sjajnih ljudi. Koliko vi u sadašnjoj vladi od 20 prepoznajete sjajnih ljudi po vašim kriterijima? Ne morate odgovoriti. Neka to samo gledatelji, neka gledatelji o tome razmišljaju, pa ćete onda vidjeti ili problem u tome 20 ministarstava ili problem u kadrovskim dobro, pitanjima. Dobro, ali ja vidim probleme, kad me već pitate, ja ću vam odgovoriti, ja vidim probleme u mnogim strankama, ne samo u vladajućoj. Razumijete? Tako vidim je. I u brojnim, dobro, hrvatskim, brojnim hrvatskim strankama u imaju, tom smislu. Imaju kadrova koji su kvalitetni, a možda nisu prepoznati. Neki dobiju priliku iskoristi je, neki nažalost nikad ne dobiju priliku, a neki dobiju priliku i propaste. Dobro, ali to je ono pitanje... Politički život je pun primjera i sva tri slučaja. Da, i svačiji život, ali da. Politički vidljivi. Dobro, ali idemo sad na moje sljedeće pitanje vezano uz ovu našu dobro. Temu. To je to pitanje. Je li važnije, a vi ste bili ministar, dugo ste već u politici, dakle, je li važnija lojalnost koja možda ide s nekom osrednjim menadžerskim upravljačkim sposobnostima? Sjajno ako ide sa sjajnim, mislim, to je u redu. Ili je važnija stručnost, ali možda nema te vrste partijske lojalnosti, bez obzira bila to ona plava, crvena, narančasta ili već ne znam koje boje. Pa vi ste lojalnost i stručnost suprotstavili jedno drugome. Nisam. Rekla sam da je sjajno ako stručnost ide uz lojalnost. E, to je onda dobro. Pa to je najbolja kombinacija. Pa je, ali što ako toga nema ili ako je to rijetka pojava? Recimo, politički život ili je politika i vjerojatno bila prepuna stručnih ljudi koji su imali izvanredna znanja u svom resoru, ali nažalost nisu se pokazali kao dobri upravljači u tom resoru, jer neću reći da im je nedostajala lojalnost, nego im je nedostajalo iskustvo šire političke slike i zato su otišli jer nisu mogli provesti nešto što su zamislili. Da su svoje zamisli koncipirali tako da provedu nešto, ne bi proveli sve, ali bi za njih ostao određeni pozitivan trag. Tako da u tom smislu riječ lojalnost je možda malo krivo postavljena. Dakle, u politici nema te lojalnosti koja bi se zvala lojalnost, a govori se o čistom kriminalu, odnosno zaštitu kaznenih djela i neprokazivanju nekoga koji je napravio nešto samo zato što je tvoj. Dakle, to nije lojalnost, to je kriminal, ko što je kriminal i to što se napravi. Ali što se tiče lojalnosti u smislu neke političke taktike, da se neke stvari ne govore na glas. Na primjer moj odgovor na prvo pitanje, da. To je lojalnost, dakle ja ne vidim što je tu sporno. Da sam ja u prvom planu, onda bi inzistirao na svom odgovoru, a odgovor predsjedničkog kandidata bi bio u drugom planu. Ali kako nisam u prvom planu, prihvaćam to i to je to. Dakle, ne znam kako, možda je to najbolji način opisati. U takvoj sam situaciji i u jednoj i u drugoj situaciji bio puno puta i u, čini mi se, 100% slučajeva kad sam bio u ovoj prvoj situaciji da ja moram biti lojalan, sam jednostavno gledao interes širi. A kada je netko trebao iskazati, kako ste vi rekli, lojalnost prema mojim stavovima, opet u 75% slučajeva je
isto to tako bilo. Ali govorim, to odnosi se na legitimne političke razlike, ne na nešto da neko štiti nekoga. Jasne, za... Jasno, gospodine Bauk. Okay. Pitanje za kraj, a ovo će nas uvesti, evo ova mala rasprava, u moje sljedeće pitanje o kojem sam razgovarala i s ministrom Malenicom. Pitanje pomoćnika i ravnatelja i ono što oni zovu depolitizacija sustava. To je jedna vrlo profinjena prevara, ali nije prvi put. Ono što sam ja njega pitala otprilike, kako će oni osigurati da se pod krinkom javnog natječaja ne provede politizacija uprave? Na što on kaže da će biti javni natječaj, pa da će povjerenstvo birati najbolje ljude, da je njima cilj, da je to dio reforme i da je njima cilj da... da dominiraju ili da ih bude u većem broju stručnih kadrova, a ne političkih. Što vi na to kažete? Pa kojim je branio da biraju sad najbolje ljude? Dakle, radi se o nečemu što je napravljeno već 2008. godine, čini mi se. Mislite Sanaderova vlada? Da. I onda smo mi to, inače, dakle, mi smo to promijenili prije nego što je vlada formirana naša. Dakle, najprije je bilo ono konstituiranje, pa ide zakon o vladi, o broju ministarstava. U sklopu tog paketa bio je i zakon, izmjena zakona o sustavu državne uprave, gdje smo ukinuli tada veći broj državnih tajnika, vratili jednog zamjenika ministra i uveli funkciju pomoćnika ministra kao dužnosničko mjesto koji su radili, dakle, poslove koje sad rade ravnatelji uprava, dakle, upravljali su, kako se to stručno kaže, upravnim organizacijama u sastavima središnjih državnih tijela. Onda smo proveli imenovanja tih dužnosnika. Neki su bili iz sustava, oni su po zakonu se imali pravo vratiti u sustav. Neki su došli izvan sustava koji su imali ugovor da se mogu vratiti nakon što završi mandat u sustav. Neki su došli iz privatnog sektora. Najočitiji primjer je bio gospodin Ferdelji. Evo da se toga podsjetimo, da on je dakle vrlo kratko bio ga pomoćnik ministra, ali u trenutku kada je došao u sukob sa politikom vlade ili kada nije mogao naš zajednički jezik, on se vratio tamo gdje je radio. Na njegovo mjesto je došao netko drugi. Ovako će ti ljudi koji budu imenovani na mjesta ravnatelja, ako dođu izvana, ostati u sustavu zauvijek, ostaće državni službenici, a još ako to budu iste osobe koje su imenovani na politički način, ako to budu sadašnji pomoćnici ministra, to će biti direktan dokaz da se radi o politizaciji, ne o depolitizaciji, to bi bila jedna prevara. Da, bi bila velika kaže prevara. Gospodin Malenica da se nijedan od pomoćnika ministra u Ministarstvu uprave nije javio na natječaj za ravnatelja, tako da nama preostaje da stvarno pažljivo pratimo. Mi ćemo, to kolega Hajdaš Dončić napravio je popis 95 pomoćnika ministra, to inače ima i na stranicama povjerenstva za sukob interesa, njihova stranačka također pripadnost. I sada pitanje koliko će se ljudi onda od tih ponovo imenovati na ravnateljska mjesta. To ćemo sada onda pozorno pratiti, pa ćemo biti pametniji nakon toga. Gospodine Bauk, hvala na vašem vremenu, hvala na gostovanju.